10 sati, dobro dan svima, buongiorno a tutti, grazie per essere venuti a questa conferenza stampa, zahvaljujem svima na dolasku. U narednih nekoliko minuta govorit ćemo o onom što je u proteklim mjesecima nam javljaju zviždači iz Pule. Stoga bi se najprije zahvalio zviždačima na odvažnosti i građanskoj hrabrosti da ukažu na devijantna ponašanja pojedinaca u gradskoj upravi Borisa Miletića, bivšoj gradskoj upravi, bivšeg gradonačelnika. Istaknuo bi na početku da je sve započelo otprilike prije 3 mjeseca i da smo još tada počeli provjeravati navode zviždača i ovo zapravo nema veze sa pokretanjem stegovnog postupka protiv Borisa Miletića od strane IDS-a. Nažalost, zahvaljujući okoštaloj strukturi sada već bivših stranačkih kolega Borisa Miletića, moram reći da je bilo poprilično opstrukcija i otezanja u dostavi podataka kako od gradske uprave, tako još više od komunalnih poduzeća. I ti podaci su stizali mjesecima, sve do prije tjedan, dva dana, a podaci od tržnice vezano za jednu PR agenciju još uvijek nismo ni dobili. Kada je sve to analizirano, potvrđeno i u konačnici poslano policiji. No, da ne duljim, krenimo. Slučaj 1, komunalno poduzeće Kastrum Pula 97. Ukazi zviždača usmjereni su protiv bivšeg pročelnika ureda grada, koji je ujedno bio i direktor trgovačkog društva Kastrum, Aleksandra Matića, te 2 privatna trgovačka društva u osnovanu sumnju u počinjenje kaznenih djela, zlouporaba povjerenja u gospodarskom poslovanju, krivotvorenja poslovne isprave, zlouporaba položaja i ovlasti i dogovora sa drugima za počinjenje kaznenih djela. A kako je sve to u praksi izgledalo? Trgovačko društvo Kastrum je nabavljalo određenu robu, konkretno LCD televizor, hladnjak za vino, tablete i grijače panele, takozvane glavnog radijatore. Faktura se trebala lažno ispostaviti gradu, ali se je lažno ispostavila drugoj osobi. Istovremeno ta druga osoba šalje lažnu fakturu trgovačkom društvu koje to fakturu plaća, a u konačnici beneficiraju IDS-ovi stranačni dužnosnici i to jedan pročelnik u Istarskoj županiji, jedan saborski zastupnik IDS-a, sam župan Istarske županije i naravno pročelnik ureda grada, odnosno direktor trgovačkog društva Kastrum. Ono što zviždači ukazuju protiv bivšeg direktora je i avansno plaćanje računa za objavu plaćenih tekstova u Glasu Istre bez provedenog postupka jednostavne nabave i za lažno potpisivanje novinara. Citirat ću i njihov tekst, dakle za točku A nije proveden postupak javne nabave, a tekstovi tematskih priloga nisu pisani od strane novinara, već su pisani od strane trgovačkog društva Kastrum 97. U ovoj prezentaciji iz poštovanja prema obiteljima novinara nećemo isticati u kojim se novinarima radi, međutim, ukupno je isplaćeno Glasu Istre i fotoreporteru Glasa Istre 87.779 kuna i 52 lipe. Što se tiče grada Pule, zviždači ukazuju na nečasne radnje bivšeg gradonačelnika grada Pule Borisa Miletića i njegovog pročelnika ureda Aleksandra Matića i zapravo su optuženi osnovanom sumnju u počinjenje kaznenih djela zlouporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju, zlouporabe u postupku javne nabave, zlouporabu položaja i ovlasti
i kazneno djelo nezakonitog pogodovanja drugim prilagođavanjem uvjeta javne nabave. Ono što valja istaknuti, a vezano za ugovor između grada Pule i Glasa Istre, da je grad Pule naručitelj usluga više milijunske vrijednosti, dakle radi se o dva ugovora po 1 milijun kuna i grad je taj koji provodi nabavu, a vjerovali ili ne, pored nekoliko desetaka diplomiranih pravnika u gradu Puli, grad Pula priznaje da je ugovor sastavljen u Glasu Istre. Dakle, konkretno, prema našim saznanjima, trgovačko društvo Glas Istre predlagalo je ugovore koji su sklopljeni. Međutim, ni ti ugovori koji su sklopljeni nisu poštovani. Ono što možete vidjeti iz ovog slajda, da tiraža dnevnog lista Glasa Istre pada iz godine u godinu. Samo 2000. u odnosu na 2019. godinu tiraža je pala za 25%, te dnevna tiraža iznosi svega 3700 primjeraka. Dakle, osim osnovane sumnje u nepoštivanje ugovornih obveza iz prvog ugovora, koji je sklopljen u travnju 2020. ugovor se ne raskida, a računi se plaćaju i sklapa se drugi ugovor za još veći iznos od onog prvog, unatoč činjenici da Glas Istre više ne jamči tiražu od 20.000 komada novina mjesečno na području grada Pule, nego ne jamči tiražu 35.000 komada, nego 20.000 komada. Dakle, vi za 43% lošiju uslugu plaćate veći novac. A kako je to izgledalo u zadnjem mandatu Borisa Miletića? 2017. godine iz proračuna, dakle za sve potrebe grada, isplaćeno je 60.000 kuna. 2018. 28.000 kuna, 2019. 20.000 kuna. Međutim, nije naš župan glupa osoba, zna da se bliže izbori i zna da treba kupiti javno mijenje i sklapaju se ova dva ugovora milijunske vrijednosti. Da bi javno znala o čemu je zapravo riječ, podsjetimo se sa ovim slajdom, radi se sada već o onim famoznim tekstovima realiziranim u suradnji sa gradom Pula. Pula Sport. Drugi direktor trgovačkog društva, a sada novi pročelnik kabineta župana, Ivan Gušac, dakle, sklapa u periodu od nekoliko godina 35 ugovora o autorskim djelima sa ni manje ni više nego sa urednicima u Glasu Istre. I to za praćenje medijske aktivnosti Pula Sporta, tekstove na webu, te medijsko praćenje izgradnje projekta gradskog bazena. Naglasak je na ovom medijskom praćenju izgradnje projekta gradskog bazena. A vjerovali ili ne, nakon što je taj bazen otvoren, se mijenja formulacija, sad se prate aktivnosti na sportskim terenima. Sveukupno je toj dvojici urednika isplaćeno kroz tih 35 ugovora u autorskom dijelu 97.963 kune i 68 lipa. Ono što je zapravo najinteresantnije je da je taj gradski bazen otvoren svečano 18. prosinca 2018. godine. Čuli ste u slajdu prije zbog čega su se sklapali to ugovori o autorskom dijelu, a u izvješću koji je prilog tom ugovoru zapravo nema ni jedne jedine riječi o otvorenju tog bazena. Već su navode članci kako starta Pulska sportska hokejaška liga i kako Pula želi domaćinstvo kvalifikacijske utakmice Hrvatskoj. Dakle, godinama se plaćaju kroz krinku ugovora o autorskom dijelu promocija otvaranja bazena, a na kraju se niti ne spomene da je taj bazen otvoren. Ono što je simptomatično baš u tom ugovoru, koji je sklopljen 30. studenog 2018. je da nema
niti pečata trgovačkog društva Pula Sport, kao na ostalim ugovorima, niti nema urudžbenog broja. No koja je ostavština sadašnjeg kabineta župana Ivana Glušca? 7.283.000 kuna, milijuna gubitaka u poslovanju Pula Sporta. Međutim, taj iznos zapravo je puno veći, jer je on kreativan lik i kroz kreativno knjigovodstvo je uspio smanjiti gubitak od 3 milijuna kuna. Dakle, realni gubitak u poslovanju Pula Sporta bio bi u njegovom mandatu 10,2 milijuna kuna umjesto 7,2 milijuna kuna. A o čemu se zapravo radi? Znači, Zakon o porezu na dobit govori o amortizacijskim stopama i tako kaže da je za vijek trajanja zgrada, građevina, uporabni vijek gdje se amortizira 20 godina. No, on kako bi umanjio gubitke u poslovanju, odlučio je donijeti odluku i citirat ću ga: uprava je preispitala korisni vijek upotrebe građevinskih objekata te zaključila da je nerealno iskazan vijek upotrebe istih. Navedenim izmjenama korisnog vijeka upotrebe želi se izbjeći nerealno iskazivanje rezultata poslovanja, odnosno gubitaka društva. Vrag mi nije dao mira pa sam išao pitati sva trgovačka društva i grad Pulu koliko su njima stope amortizacije za zgrade. Ovo su podaci. Znači 10, 20, 40 godina jedino u Pula Sportu se zgrade amortiziraju nevjerojatnih 200 godina. A ovo je i revizorsko izvješće kada je donio tu odluku koji to potvrđuje da je na godišnjoj razini zapravo umanio iskazati za 1,5 milijuna kuna gubitak u poslovanju. Krenimo sada na ugovore sa povlaštenim kućama. Jednom smo nešto rekli, Glas Istre. Ugovor sa Čempersom, Regionalom, Ekspresom. Dakle, radi se o dvojice poznatih pulskih pankera i anarhista kojima je gradska uprava Borisa Miletića izuzetno bila draga. U mandatu Borisa Miletića se ukupno isplaćeno tom portalu, vjerovali ili ne, 3.951.307 kuna i 35 lipa, i plaćali su apsolutno svi. Grad najviše, kako to i doliči bivšem gradonačelniku, ali i sva komunalna poduzeća koja su nota bene monopolisti na tržištu i nemaju apsolutno nikakvu konkurenciju. Nešto o PR agencijama. Manjgura. Ukupno u mandatu Borisa Miletića novih 4 milijuna, da budem precizni, 3 milijuna 968 tisuća 751 kuna i 87 lipa. Također, grad Pula prednjači kako to i priliči, a prate ga sva ostala komunalna poduzeća. No, ono što je dno dna, vidjet ćete na sljedećem slajdu, za što se zapravo koristila Manjgura. Da bi kad dođe pitanje vas, kolega novinara, kako ne bi bubnuli nekakvu glupost, zvali su ekipu Zagreb i recite mi šta da odgovorimo. A zaokruženo je jedna od tema čime se Manjgura bavila. Znakovit je ugovor sklopljen između Manjgure i Kaštijuna. Radi se o iznosu od 218.000 kuna. Oko ovog ugovora još uvijek vlada prava misterija, jer u Kaštijunu novi direktor Fabio Giacometti zapravo nema s kime razgovarati. Znači, radi se o sklopljenom ugovoru provedenom u postupku javne nabave koji nije nikad konzumiran, a nije nikad ni raskinut. I zapravo ostaje prava misterija o čemu se radilo, a zapravo iz ugovora se uopće ne da iščistiti za šta je uopće sklopljen taj ugovor, ali zna se da se radi o 218.000 kuna.
Alfera je jedna lokalna PR agencija, ali to ne znači da nije koristila blagodati gradske uprave Borisa Miletića u mandatu prethodnog gradonačelnika. Preko 1 milijun kuna beneficijari, odnosno korisnici usluga su grad Pula, Kaštijun, dakle Vesna Dukić i ovaj drugi Darko Višnjić. I tržnica još jedino nije dostavila podatke, iako mi iz prethodnih razdoblja imamo određena saznanja. A da vidite za šta služi ova PR agencija, možda će vam ovo najbolje pokazati, ova dva slajda. Dakle, kad tržnica napravi priopćenje o radnom vremenu, oni su nesposobni poslati mail na vaše adrese, nego pošalju PR agenciji koja onda to čini u njihovo ime i za to naplate svoju uslugu. Sve u svemu, kroz ova nekoliko primjeraka izvučeno iz gradske uprave i komunalnih poduzeća 11 milijuna kuna. 11 milijuna kuna bačenih u vjetar, a za njih se moglo početi dograđivati osnovnu školu Kaštanjer, moglo se početi graditi dom za umirovljenike gdje sugrađani naši čekaju 10 godina mjesto u domu, mogla se početi graditi jedna od 4 obećane garažne kuće, mogle su se smanjiti cijene najskupljih vrtića u gradu u Istri, moglo se smanjiti najveći prirez u Istarskoj županiji od 12%, konačnici, nakon što je država preuzela obvezu na sebe kupnje školskih knjiga, mogli su se i kupiti pribori za školarce. Na kraju, odnosno pri kraju, bih rekao da po mom sudu ne postoji mala i velika korupcija. Mislim da je korupcija korupcija, a da su ovdje eklatantni primjerci. Ne mora svaki put u pitanju biti kupnja Svetog Jurija. Možemo samo pretpostaviti koliko je televizora, frižidera i tableta nabavljeno za Miletićeve poslušnike. A ono što žalosti u cijeloj ovoj priči je da je Miletić o tome imao saznanja, a očito nije ništa poduzeo. A šta tek reći o saborskom zastupniku s plaćom od 16.000 kuna, koji je spao na to da preuzima hladnjake za vino. I na kraju, ono što bi preporučio svim gradonačelnicima i načelnicima, kako se ovakve stvari koje se događaju u Puli, iako vjerujem i drugim sredinama, ne bi nikad više ponovili, da se treba uvesti zabrana korištenja PR agencija, neovisno da li se zvale PIN Media, Mangura ili nešto drugo, osim u nekim opravdanim slučajevima, ako to možda nekakav projekt ne zahtjeva. Vidljivo je da sustav unutarnje kontrole u gradu Puli uopće nije funkcionirao, da je pročelnik na papiru godinama egzistirao, a da posao nije radio. I naravno da u samim komunalnim poduzećima, sukladno preporukama Ministarstva pravosuđa i antikorupcijskih planova u trgovačkim društvima, da bi trebalo oformiti revizorske odbore koji bi također imali ulogu u preveniranju ovakvih pojava. Na kraju želim vam se zahvaliti na pažnji, te ukoliko imate pitanja, stojim na raspolaganju. Mijenjali ste županijskog pročelnika, saborskog zastupnika, možete vam reći kome se radi? Ne mogu vam reći, podaci su upućeni policiji kroz kaznenu prijavu, tako da evo, ne bi izlazio s imenima. Znači, kaznena prijava je krenuta, vi ste podnijeli kaznenu prijavu? Dvije, podnijeli smo još dvije kaznene prijave, vezano za Glas Istre, a vezano i za događanje u Kastromu. A koje tvrtke su bile uključene u inkriminirane radnje sa Kastromom? Da, jedna je bila građevinska tvrtka, a druga je bila informatička. Jeste li vi možda u kampanji već? Ne, nisam u nikakvoj kampanji. Obzirom na ove okolnosti u IDS-u,
Da, ne, nisam u nikakvoj kampanji, osobno vjerujem da će se župan boriti rukama, nogama i zubima da ostane tamo gdje je, s obzirom da na zakonodavnu regulativu i na većinu IDS u županijskoj skupštini oni sigurno neće pokretati opoziv župana, a i da se pokrene zapravo odredbe o provođenju referenduma su takve gdje praktički nemoguće pozvati župana, osim ako mu naravno mandat ne prestane po sili zakona. Ono o čemu vi govorite je već objavljeno zapravo kroz jedno pismo koje je išlo portalima ovdje u Istri. Spominje se Marin Lerotić, saborski zastupnik, i Duško Kižber, županijski pročelnik. Možete nam potvrditi da li su to ta imena? Pa evo, vi ste rekli ta imena. Neću ih opovrgnuti. Znači, radi se o saborskom zastupniku Marinu Lerotiću koji je otuđio Neću opovrgnuti. Hladnjak za vino i Duško Kižberi koji je otuđio televiziju. Neću opovrgnuti. A Boris Miletić je isto u toj prijavi vezan uz što konkretno? Pa uz ono što je preostalo sa popisa. Spominju se neki, tada su se spominjali, pa isto tako izašlo u medijima, određeni laptopi. Nije, Tableti, nisu u pardon. pitanju laptopi, nego Tableti. tableti. Ukupne vrijednosti 17.000 kuna. Možete nam malo detaljnije reći? Dva laptopa, tri laptopa? Pa radi se o dva tableta, svake pojedinačne vrijednosti je 8.500 kuna. Modus operandi je sljedeći, informatička kuća je nabavila opremu, isporučila trgovačkom društvu, međutim nije to fakturirala, nego je fakturirala nepostojeće radove, a ti tableti su završeni kod koga su završeni. Spomenuli ste da bi odgovornost IDS-a bila i da javno kaže koje su, za što terete Borisa Miletića, da ste pokrenuli stegovni postupak. Imate vi neka saznanja o tome? Pa ja moram istaknuti i najprije pozdraviti inicijativu novog predsjednika IDS-a Dalibora Pausa da se odlučio uloviti u koštac. Ja već godinama upozoravam na jednu klijentelističku, nepotističku politiku IDS-a gdje je upravo na čelu te hobotnice bio Boris Miletić, a prije njega njegov prethodnik Ivan Jakovčić. Stoga to pozdravljam, međutim ne volim generalizirati, vjerujem da u IDS-u ima isto tako puno kvalitetnih ljudi i ne treba krimen na sve bacati. Međutim, kad je već krenuo to, smatram da je obveza predsjednika IDS-a, ukoliko ima saznanje o falsificiranju anketa, ne samo da o tome obavijesti javnost, nego da o tome obavijesti nadležne institucije. Znači, to je jedini pravi put. Boris Miletić nije bilo tko, do jučerašnji predsjednik stranke, aktualni župan. Ako mi župana optužujemo za falsificiranja, mislim da to javnost treba znati. I ponavljam, ne samo da treba znati, mislim da bi on sva saznanja trebao uputiti nadležnim institucijama. Evo, Da hvala. li nakon svega ovoga što ste iznijeli danas smatrate da bi gospodin Miletić trebao dati ostavku na mjestu istarskog župana? Pa godinama se zaista borimo, od njega ne očekujem tu moralnu, da on bude neka moralna vertikala. Smatram da bi trebao dati ostavku, međutim isto tako smatram da neće dati ostavku, kao što smatram da IDS neće pokrenuti njegov opoziv u županijskoj skupštini, nego mislim da će živjeti u jednoj sretnoj slozi, pa dokle god to bude išlo. Dosta o ovome što danas govori o tome na presici izvijestila pulskog gradonačelnika, je upoznat sa kaznenim prijavama koje ste podnijeli protiv bivših direktora i pročelnika u gradu. Bili smo u kontaktu, sva saznanja sam podijelio sa njim. Ima neka povratna informacija? Ima povratna informacija, znači njegova uloga je zaista nezahvalna. Spomenuo sam da se radi o jednoj okoštaloj strukturi gdje je problem dobiti informacije, gdje se informacije zapravo skrivaju, a ja to sudim i po primjeru ribarske kolibe gdje smo podnijeli prvu kaznenu prijavu.
gdje jednostavno na naše upite nismo dobili tražene materijale. On se s time vjerojatno susreće svaki dan. Međutim, kako je najavio, krenut će u formiranje službe unutarnje vizije kako bi se mogli početi češljati te neke stvari di nam zviždači ukazuju. Iz toga to mogu samo pozdraviti. Kako to da, recimo, polski gradonačelnik nije ovakve stvari možda kada je preuzeo vlast podijelio s javnostima? Pa ne bi vam znao reći, pretpostavljam da i će. Malo je možda i atipično da na taj način izlazi informacije, međutim, ponavljam, mislim da u gradu Puli postoje još uvijek osobe koje od njega skrivaju informacije. Ja osobno da sam na njegovom mjestu, neki pročelnici mi ni dan više ne bi bili pročelnici u gradu Puli. Međutim, izabro je suradnike kako je izabro, kao i što će izabrati rukovoditelj u komunalnim poduzećima, odnosno nadzorni odbori koje je imenovalo gradsko vijeće. I on je taj koji u konačnici preuzima odgovornost na neki način za kadrovsku problematiku. Međutim, u razgovoru s njim vidim da postoji velika želja da se stvari što prije raščiste. A koje mehanizme će on pokrenuti, evo to ne bi znao, to ćete morati njim. Spominjali ste prijavu vezanu uz ribarsku kolibu. Imate li informacije da li se izvidi provode? Imam isto znanje, izvidi se provode. Evo, ako nema više pitanja, ja vam se svima zahvaljam na dolasku i vidimo se nekom drugom prilikom. Gracias, toliko. Dobro.